Kada govorimo o mjestu selo Gračanica, po čemu je dakle karakteristična ova mesna zajednica? Pa evo ono što ja mogu da kažem kao predsjednik mjesne zajednice Gračanica je to da je mjesna zajednica Gračanica jedna od 26 mjesnih zajednica koju čine općinu Ževenica. Mjesna zajednica Gračanica broji oko 2.500 stanovnika i slovi za ovaj istočni kraj općine za jednu od najvećih mjesnih zajednica. Mjesna zajednica, kad se tiče infrastrukturnih projekata, zaista doživjela je veliku ekspanziju dolaskom 2000. godine na čelo općine Ževenica općinskog načelnika sadašnjeg Hasana Muratovića, i tada je ne samo u mjesnoj zajednici Gračanica nego u svim mjesnim zajednicama urađen veliki broj infrastrukturnih projekata, kako u dijelu putne infrastrukture, tako isto i elektrorasvjete, vodovodne